Čast. Saša Jura, zapovjednik brodogradilišta. Evo, što se danas događa ovdje? Evo, za nekih 15-20 minuta doći će remonter Delta i Tijat napokon ide na svoju zasluženu obnovu. Za sad ćemo napraviti preliminarni remont, utvrditi stanje, brod će se obojati, ispiskariti. Napravit će se poprično toga podvodni dio osovine, osigurat će se brod i pripremit ćemo ga izvješće za registar i ide na kompletnu obnovu nakon toga.